Grad Ilok poznat je po iznimno bogatim povijesnim nalazištima i zaštićenoj sakralnoj i kulturno-povijesnoj baštini. Franjevci u Iloku djeluju već od 1343. godine kada je vojvoda Ugrin izgradio današnju crkvu Svetog Ivana Kapistrana, koja je bila posvećena Majci Božjoj na nebo uzetoj. U tom razdoblju je Ilok bio značajno središte u kojem je 1399. prebivao čak i dubrovački konzul. Crkvu je obnovio i produljio Nikola Iločki nakon smrti Svetog Ivana Kapistrana 1456. Stari kraljevski grad Ilok najistočniji je grad Hrvatske, smješten na obroncima Fruške gore na obali Dunava. Jedna od značajnijih građevina je Franjevačka crkva Svetog Ivana Kapistrana. U 15. stoljeću crkvu preuređuje Nikola Iločki, najpoznatiji vlasnik Iloka i moćni hrvatsko-ugarski velikaš, a zadnja velika obnova je početkom 20. stoljeća po nacrtima Hermana Bolea. Od 1700. crkva je posvećena Franjevcu Ivanu Kapistranu. Kad su u lipnju 1456. Turci pod Mehmedom II. Udarili na Beograd, Kapistran je skupio četu križara, sastavljenu od Franjevaca, seljaka, građana i vojnika, te je 22. srpnja iste godine uz grofa bistričkog Hunjadija nanio Turcima težak poraz. Događaj je prikazan na slici koja je postavljena na glavnom oltaru crkve. Par mjeseci kasnije, točnije u listopadu, Kapistran je podlegao kugi koja je harala kršćanskim taborom u Iloku, gdje je i pokopan kako je zatražio u svojoj oporuci. Za turske vladavine nestao je Kapistranov sarkofag s njegovim tijelom, pa je izrađena replika tijela koja je danas izložena u ostekljenoj škrinji ispod glavnog oltara. 1690. proglašen je svecem, a želja mu je bila da u Iloku trajno borave Franjevci, što mu se i ostvarilo. Sveti Ivan Kapistran umro je u siromašnoj sobi Iločkog samostana, koja je od njegove smrti pretvorena u kapelu. U sobi je oltar Svetog Ivana Kapistrana, a ploča iz 1776. ukrašena i latinski ispisana smještena je iznad vrata koja vode u sakristiju. Na južnom zidu crkve, iza današnje sakristije, nalazi se kapela Blažene Djevice Marije. Na mjestu te kapele nalazila se poslije smrti Svetog Kapistrana njegova grobnica. Preseljenjem baruna Brnjakovića iz Sarajeva u Ilok, rodom iz Olova, dali su na mjestu stare kapele izgraditi kapelu Olovske Gospe na temeljima stare porušene kapele. 1911. dopremljen je kip Blažene Djevice Marije. Na sjevernom zidu crkve nalazi se kapela Svetog Antuna Padovanskog. Vjerojatno je početkom 18. stoljeća napravljena u zidu crkve kao manja kapela Svetog Ivana Kapistrana. Na mjestu stare barokne propovjedaonice smještena je nova današnja, dijelo obrtne škole iz Zagreba, a po nacrtu arhitekta Hermana Bolea. Prva barokna propovjedaonica uklonjena je za vrijeme obnove 1911. ali je djelomično sačuvana i nalazi se u filijalnoj crkvi Svete Ane u Neštinu. Značajka je iločke propovjedaonice što počiva na drvenom, bogato izrezbarenom stupu. Zanimljivo je da su zidovi crkve oslikani detaljima koji su vezani za vinovu lozu, kao i pojedini detalji u crkvi, kao simbolični prikaz vinorodnog kraja u kojem je smješten Ilok. Povijest vinogradarstva u Iloku duga je 2000 godina i seže još u rimsko doba. Unatoč mnogim razaranjima u osvajačkim ratovima kroz povijest, a teško je stradala i u posljednjem Domovinskom ratu, kada je u nekoliko navrata gađana raketama i minirana, crkva Svetog Kapistrana uspješno je odoljevala zubu vremena i sačuvala svoje zdanje. Danas je nakon temeljite obnove ova ljepotica dobila novo ruho i sačuvanu svoju višestoljetnu priču.
Grb grada Iloka potječe iz srednjeg vijeka, a naslikao ga je na statutu grada Iloka iz 1525. godine najveći minijaturist renesansnog razdoblja, Julije Klović.